I pozdrav ljudi, evo dobrodošli u još jedan tutorial. Danas ću vam pokazati kako napraviti svoju temu za Google Chrome. Evo znači, ovo je moja tema koju sam napravio, znači bosanski tutoriali. Jednostavno sam znači samo napravio sliku na Photoshopu, napisao bosanski tutoriali i ubacio je ovdje u pozadinu. Preko jednog sajta, znači link od sajta ćete dobiti u opisu. I dobit ćete link za download ove moje teme ako neko želi da je sebi skine. Sad, znači, isto ovo gore možete podešavati koje boje će biti, znači ovo gore gdje je X, korak nazad, naprijed i refresh. Sad, idemo znači na stranicu kako napraviti svoju temu. Evo, znači, to je taj sajt, idemo odmah ovdje na image. Sad znači vi kad prenesete miš kao što vidite s desne strane ovdje ovo pocrvenilo, znači evo ga. To je to znači sad što mi mijenjamo. Možemo znači ovdje da boju odaberemo, recimo crvena evo da bude. Ako vam se ne sviđa možete druga boja, ali i možete i sliku da učitate. Evo recimo ja ću učitati, evo recimo. Dok se upload. Evo ga, znači to je ta slika. Sad, ako je slika manja, znači ako vi nju kad upload, ako ona izađe ovako dole u ćošku, onda imate ovdje postavke, center, left, to, top. Ako je manja slika stavit ćete ovdje ovako da je raširi preko cijelog. Vidite ovdje je meni zoomirana, a ovdje ovako bolje. Znači sve možete vamo dole da naštimate, dalje idemo, ovdje isto. Ide boja ovoga gore, znači tu ne moramo sliku, a možemo, znači jednostavno pravite kako se vama sviđa. Evo recimo žuta. Sad ako hoćemo da je svugdje ista boja, znači da mi ne moramo da potrefimo sad tačno, idemo znači ovdje boja i kopiramo ovaj kod ovdje, znači to je kod te boje, idemo copy, idemo onda ovdje ovo izvršimo i jednostavno samo zalijepi. Sad je ovo definitivno ista boja jer je to taj kod od te boje. Isto ovamo dole. Evo ga paste. Sad kako je sahraniti, znači idemo gore na pack, idemo znači ovdje piše pack and install the theme. Znači ako želimo znači da ne skidamo temu nego da je automatski instaliramo u Chrome, a ako želimo da zadržimo temu, da možemo prijatelju da je pošaljemo ili negdje da je upload, onda idemo ovdje pack and download theme. Možemo također da je skinemo da je u zip file. Ajde, ja ću sad ići samo pack and install ovako, pošto meni ne trebalo. Idemo nastavi. Idemo vamo gore dodaj i to je to. Evo je. Evo ga ljudi, znači to je ta moja nova tema. Ona ovako izgleda, znači ovo nije ništa posebno, ja sam ovo na brzini napravio samo da vam objasnim kako se napraviti. I ništa, to bi bilo to ljudi, pozdrav.